nakon nekoliko tjedana premišljenja i dogovaranja kojim putem, kamo i kako, dogovorio sam se s kolegom iz Hine da krenemo autom ipak prema Rusiji. Doduše, nije bilo baš jednostavno jer nismo znali ni kakav nas put čeka, ni kolike kilometre moramo prepeljati, niti po kakvim cestama. Ipak, odluka je bila takva, sjedamo i krećemo prema Kaliningradu, do kojeg smo se vozili pa dobrih 15-16 sati. S time naravno da je bilo kroz Poljsku ugodno voziti, jer veliki dio ceste je u stvari autocesta, pa smo taj dio lakše i prošli. No već ulazak u Rusiju, kod poljsko-ruske granice, bio je prilično traumatičan, jer Rusi su nas držali pa dobrih 2 sata. I naravno, kada smo ušli u Rusiju, ceste po tom dijelu ruske enklave smještene između Poljske i Litve su vrlo loše. Nakon utakmice u Kaliningradu čekao nas je put preko Latvije, Litve i Estonije do takozvane prave Rusije, odnosno prema Sankt Peterburgu. I tu je opet naravno krenuo šov, jer i samo na estonsko-ruskoj granici čekali smo pa barem 5 sati. Dojam koji se stječe vozeći se po ruskim cestama za nas vozače turiste ovdje baš nije najugodniji, jer ruski su vozači, s obzirom da imaju, neki imaju jako puno novaca, vjerojatno znate, imaju i velike i skupe aute, a onda se tako i ponašaju na cesti. Znači, pokušavate se prestrojiti, niko vas neće pustiti, date žmigavac, niko ne reagira i djeluje sve prilično kaotično, posebno u velikim gradovima kao što je recimo Sankt Peterburg ili Moskva. Sada nas čeka odlazak iz kampa prema Nižnji Novgorodu, što vjerujem da će biti neka nova i dugačka avantura.